Poliklinika za ginekologiju i porodilstvo dr. Marton zasnovana je 1978. godine. Njezin utemeljitelj je doktorica Amanda Marton koja je započela sa radom. Danas suvremeno vođenje trudnoće uključuje prepoznavanje i liječenja svih stanja i bolesti koje mogu ugroziti život majke i njezinoga čeda. To je jedna od djelatnosti u samoj poliklinici. Ujedno uključuje i obrazovanje buduće majke i njezine šire i uže obitelji. Radom u samoj poliklinici brinemo o cjelokupnom zdravlju života same žene kroz sva njezina životna razdoblja, bilo da se radi o mladim adolescenticama, bilo da se radi o vođenju trudnoće ili tijekom peri i postmenopauze. Uporabom suvremenih ultrazvučnih pomagala koji se nalaze u poliklinici, kao što su 3 i 4D ultrazvučne tehnologije, možemo raditi adekvatnu procjenu ginekoloških organa, znači maternice i samih jajnika. Aplikacijom doplerskog signala i njegovom analizom možemo izdvojiti patološke od normalnih samih struktura. Ukoliko nam postoje odstupanja u papa obrisku, uporabom kolposkopa i izvođenjem punch biopsije i lec biopsije možemo pratiti intenzitet samih promjena.